Dobar dan, draga djeco. Pozdravljaju vas odgojiteljice Ivane iz Bizovca. Za početak, ugodno se smjestite i poslušajte jednu kratku, ali poučnu eko priču. Proljetna eko priča. Kada je granulo proljetno sunce, Ljubičica je s radošću pomolila glavu ispod suhog lišća. No umjesto topline i sunčeve svjetlosti, dočeka ju udarac o nešto tvrdo. Smrkne joj se pred očima. Jao, pa što će štednjak i hladnjak u šumi? Pa hej, pomakni se, izderala se. Zgnječit ćeš me. Oprosti, ali ni pedlja se ne mogu pomaknuti, ispričavao se hladnjak. Pa kako si dospio nad moju glavu, stenjala je Ljubičica. Odbacili su me. U njihovoj blizini glavu je pomolila i Visibaba. Gle, stiglo je proljeće. Kakva je to cika? Znatiželjno istegne vrat, te i ona udari u nešto tvrdo. Jauči i stenjajući, pokuša otkriti što ju to pritišće. Jao! Ma tko li je ovu golemu plastičnu vreću punu smeća bacio na mene? Ugušit ću se! Uprla je sve snage i odgurnula vreću sa smećem s nosa. Nekoliko Ljubičica i Visibaba uspjelo je neometano progurati glavu između vreća smeća i starog hladnjaka. Opazivši kako ostalo cvijeće stenje pod vrećama smeća, žurno su počele pomagati prignječenim sestrama osloboditi glavu. Zatim složno počnu dozivati pomoć. U pomoć! U pomoć! Putem je prolazila grupa mladih ekologa, koja je u akciji proljetnog čišćenja skupljala otpad koji onečišćuje okoliš. Uz njihove marljive ruke i zvonku pjesmu, šumsko se tlo pomalo pretvaralo u ljubičasto bijeli tepih. Nakon kratkog piknika, zadovoljno su uz pjesmu i ugodan miris proljetnog cvijeća nastavili čistiti šumu. A znate zašto smo odabrali ovu priču? Zato što je danas dan planete Zemlje. I svi mi moramo, kao ovi mali ekolozi u priči, pridonijeti očuvanju naše planete i ne bacati smeće, ne kidati cvijeće. A danas ćemo vam pokazati kako možete napraviti pravu cvjetnu čaroliju, a da pritom ne otkinete niti jedan cvijet. Za današnju radionicu cvjetna čarolija potrebna nam je papir, flomasteri, škare, posuda s vodom. A cijeli postupak pogledajte u videu. Čarolija.